Evo, uspio start, bogate skupine, čak 8 djevojaka, evo, lijepo je vidjeti kad su popunjene sve staze. Vidjet ćemo kako će to proći. Ramić, Đordić, Većimović, Crna, Totić, Mitar, Fajter, Čurna. Posljednjih 100 metara, pljesak za djevojke. Luna Ramić, Korsija Uno. Evo, publika jednostavno nosi do cilja. 43-38, medal d'or bi mogla ići. Ako se ne promijeni, mislim da je to brža utrka od one prve.